Dobar dan, dragi učenici. Srdačno vas pozdravlja vaša učiteljica Marinela. Evo nas na još jednom satu hrvatskog jezika. Za početak imam dvije izreke za vas. Prva kaže ovako, kod kuće je najljepše. A druga, svuda pođi, doma dođi. Kako biste objasnili izreku kod kuće je najljepše? Pođemo, lijepo nam je, no nekako nam je srcu najmilije kad se opet vratimo kući. Eto, o tome govore ove izreke, zar ne? Mi ćemo danas govoriti o lektiri Dome, slatki dome, koju je napisao autor Svjetlan Junaković. No prije nego krenemo čitati, pokušajte pogledati naslovnicu ove slikovnice. Što mislite? Tko je glavni lik ove slikovnice? Prema naslovnici zaključujete da je to miš. Dobro, vidjet ćemo jeste li bili u pravu. Što mislite? O čemu slikovnica govori? Pokušajte onako izgovoriti sami za sebe o čemu bi ova slikovnica mogla govoriti. Dobro, idemo sada vidjeti jeste li bili u pravu tko je glavni lik ove slikovnice i o čemu govori ova slikovnica. Ugodno se smjestite i poslušajte. Jednog sam jutra odlučio otići iz svojega grada. Svijet je velik, rekao sam. Možda ću naći i neko bolje mjesto za život. Kako je mračno pod tim krošnjama, pomislio sam, zaustavivši se pred šumom. Tko zna kakve životinje tu žive? No sova je huknula. Samo hrabro naprijed! I ja sam nastavio put. Šuma je postajala sve gušća i gušća. Pretvorila se u pravu prašumu. Već sam pomislio da neću znati izići iz nje, no onda sam sreo majmuna koji me poveo sigurnim putem. Hej, mali, rekao mi je slon, mislim da si zalutao. Tražim zgodno mjesto za život, objašnjavao sam mu. Ovo je savana, a siguran sam da to nije baš dobro mjesto za gradskog miša, rekao je i podigao me na leđa do ruba savane. Putovao sam na slonovim leđima. Čuo sam već za pustinju, ali nisam znao da je tako pusta. Sreo sam samo jednu devu, no ni s njom nisam dugo razgovarao. Žurio sam dalje, žedan i već pomalo umoran. Kamo se to sada naš mišić mogao uputiti? Promotri ovaj crtež. Idemo vidjeti gdje se uputio. Stigavši do rijeke, sjeo sam na kovčeg i malo se odmarao. Nema ničeg ljepšeg od rijeke, zar ne? Rekao je krokodil. Da, rekao sam, no nisam bio siguran da to i mislim. Premda je izgledao prilično strašno, krokodil je bio ljubazan i otkrio mi je gdje mogu pronaći čamac. Rijeka me odnijela do mora. Divno je more, razmišljao sam veslajući. Možda je to pravo mjesto za mene. Zaronivši, shvatio sam da nije. Pogledaj koliko je predivnih morskih životinja susreo mišić na svom putovanju. Idemo vidjeti gdje se to dalje mišić uputio. Opet sam veslao, ali more je golemo i nije ga lako prijeći. Kad sam stigao do zemlje pingvina,
Već sam se zaželio svojega doma. Usred sveg tog leda, misao na moju rupu bila je topla i grijala me. Umoran i tužan, sjeo sam na brežuljak. Razmišljao sam kamo dalje, kad je do mene doletjelo ljato ptica. Nisam odmah prepoznao Lu, pticu iz mojega susjedstva koja se upravo vraćala s juga. Ja ću te ponijeti kući, rekla je. Nismo daleko. Poletjela je u desni kut knjige. O, kako sam bio sretan kad sam opet ugledao svoj dom. Skočio sam tri put tako silno da sam se samome sebi čudio. Bio sam jako umoran. I sad nisam siguran jesu li moji novi prijatelji došli k meni ili sam ih samo vidio u snu, jer san me obuzimao dubok i sladak. I još sam samo stigao reći laku noć. Kako vam se svidjela ova slikovnica? Idemo sada malo porazgovarati. Što ste zapamtili? Tko su likovi u ovoj priči? Tako je, glavni lik je miš. A tko su onda sporedni likovi? Sova, majmun, krokodil, deva, morske životinje, pingvini i ptica Lu. Tako je. A zašto je naš mišić krenuo na put? Što kaže priča? Sjećate li se? Idemo se onda vratiti na početak da se prisjetimo. Idemo vidjeti što kaže početak naše priče. Zašto je odlučio otići? Pa kaže ovako. Jednog sam jutra odlučio otići iz svojega grada. Svijet je velik, rekao sam. Možda ću naći neko bolje mjesto za život. Pa zašto je mišić onda odlučio otići? On je tražio bolje mjesto za život. Koga je sreo mišić pred šumom? Pred šumom mišić je susreo sovu, tako je. Što mu je rekla sova? Tako je, sova mu je rekla samo hrabro naprijed. Ohrabrila ga je i mišić je krenuo dalje na put. Koga je susreo u prašumi? U prašumi je susreo majmuna, tako je. A na čim je leđima putovao do ruba savane? Tako je, djeco, na slonovim leđima je putovao do ruba savane. Koga je to susreo u pustinji? Rekao je, pustinja je mjesto koje je dosta prazno. Nema baš puno životinja, ani ljudi. U pustinji je susreo samo devu. Zatim je došao do krokodila. Kako je krokodil pomogao mišiću? Rekao mu je gdje je čamac da može prijeći rijeku. Tako je. Čega se to naš mišić zaželio kad je stigao u zemlju pingvina? Tako je, djeco, mišić se zaželio svoga doma. Tko mu je to pomogao da se vrati kući? Ptica iz susjedstva, tako je, ptica Lu. Kako se naš mišić osjećao kad je ponovno ugledao svoj dom, što biste rekli? Tako je, bio je jako razdragan, bio je jako sretan.
No i od puno putovanja bio je i umoran. Što je to mišić naučio? Gdje pripada? Gdje se najbolje osjeća? Mišić je naučio da je svugdje lijepo. Svi su krajevi lijepi koje je obišao. No on pripada tamo gdje njegovo srce pripada, jel' tako? Tamo gdje se najbolje osjeća, a to je njegov dom. Volite li vi putovati? Volite. A kako se osjećate na putovanju? Uživate, lijepo vam je. A kako se osjećate kad se vratite kući? A kažete da vam je onda još ljepše. Nekako osjećate da ste svoj na svom. Tko mi može reći što je to slikovnica? Ovo što smo sada pročitali bila je jedna slikovnica. A što je to onda uopće slikovnica? Pa slikovnica je knjiga u kojoj priču nadopunjuju slike. U slikovnicama imamo manje teksta, a više slika, to jest crteža. Što ti poručuje ova slikovnica? Što bismo rekli? Koja bi bila pouka ove priče? Pouka ove priče bi bila: svakom je njegov dom najdraži. U njemu se osjeća najsigurnije. Ili svugdje pođi, kući dođi. Ili moja kućica, moja slobodica. Sada ćete zaustaviti ovaj video zapis, otvorit ćete svoje bilježnice iz hrvatskog jezika i čitko ćete prepisati ovo ovdje u svoje bilježnice. Kada dođete do ovog dijela pouka, odaberite jednu pouku i prepišite ju. Možete napisati kod kuće je najljepše ili svakom je njegov dom najdraži. Ako odlučite za ovo svakom je njegov dom najdraži, onda napišite i ovo u njemu se osjeća najsigurnije. Kada prepišete, ponovno pokrenite video zapis jer pripremila sam vam jedan. Idemo vidjeti. Prvo pitanje. Tko je glavni lik ove priče? Slon, lav ili miš? Kažete, ovo je lagano. Glavni lik ove priče je miš. Bravo, djeco. Sljedeće pitanje. Zašto je mišić odlučio otići iz svojega grada? A. Mačka ga je otjerala. B. Tražio je bolje mjesto za život. I C. U gradu nije imao hrane. Kažete B. Tražio je bolje mjesto za život. Tako je. Sljedeće pitanje. Što je mišiću poručila sova? A. Samo hrabro naprijed. B. Odustani od svojih snova. Sova je poručila samo hrabro naprijed, tako je. Sljedeće pitanje. Koga je mišić susreo u prašumi? Žirafu, zebru, sovu ili majmuna? Tako je, u prašumi je susreo majmuna. Sljedeće pitanje. Koga je mišić susreo u savani? Lava ili slona? Kažete slona. Bravo. Sljedeće pitanje. Koju životinju mišić susreće u pustinji? Majmuna, sovu ili devu? Kažete devu. Bravo. Sljedeće pitanje. Kada se mišić zaželio svog doma? Kad je stigao u zemlju pingvina ili kada je stigao u prašumu? Tako je, kada je stigao u zemlju pingvina. Bravo, djeco. Odlično ste to znali. A sada je vrijeme za stvaralaštvo. Zamisli da si miš i da želiš pronaći novi dom. Kuda bi sve išao i išla? Čega bi se bojao bojala? Ilustriraj u svoju bilježnicu. Ilustriraj dakle znači nacrtaj. Veselim se vašim radovima. Hvala vam na pozornosti.